Drage majke, očevi, dragi mališani, uvijek vam sa zadovoljstvom predstavljamo vrhunske i nezamjenljive Naif proizvode za njegu dječje kože. To je kozmetika prirodnog sastava nizozemskog porijekla. Zašto je Naif tako naivan? U svakom od nas postoji određena naivnost, a biti naivan znači i imati samopouzdanje da se bezbrižno i znatiželjno opustimo u novu avanturu. Danas se fokusiramo na vlažne maramice za bebe. Utemeljitelji marke Naif željeli su mladim obiteljima ponuditi kozmetiku od povjerenja. Njihovo uvjerenje ostaje. Kozmetika bi trebala sadržavati samo sastojke koji su dječjoj koži zaista potrebni, ništa više i ništa manje od toga. Svi proizvodi Naif kozmetike su prirodni, dermatološki ispitani, 100% veganski, bez glutena, bez alergena, napravljeni bez okrutnosti prema životinjama, dostupni u ekološkoj prihvatljivoj embalaži, prikladni za sve tipove kože i proizvedeni u EU u Nizozemskoj. Ako ne prije, pri dolasku prvog djeteta susrećemo se sa hrpom hidratantnih maramica. Svi znamo da bi bilo idealno imati vodu uvijek pri ruci, no nažalost to nije slučaj u praksi, pa su zato vlažne maramice postale nužnost. Danas se međutim sve više roditelja pita kako se rupčići izrađuju i jesu li sigurni za osjetljivu dječju kožu i koliki je njihov utjecaj na okoliš. Jedno pakiranje klasičnih maramica za bebe sadrži u prosjeku istu količinu plastike kao 2 bočice. Jeste li to znali? Prečesto te maramice završavaju u prirodi, a svi već dobro znamo koliko je plastika štetna za okoliš i koliko dugo propada, a da ne spominjemo da se nikada sasvim ne raspadne. Naif maramice su drugačije. Izrađene su od prirodnog materijala, vlakana eukaliptusa, koja se potpuno razgrađuju u roku od 8 do 10 tjedana. Losion iz 99% sastava vode ključni je sastojak koji vlaži kožu i područja koja se često čiste i brišu. Sam tretman također može dovesti do suhe kože ili iritacije, zbog čega prirodna formula Naif omogućuje intenzivnu hidrataciju i regeneraciju kože. Kako biste bili još smireniji pri korištenju Naif hidratantnih maramica, mogu vam reći da je i embalaža u koju su pakirane maramice ekološki prihvatljiva. Izrađena je od bioplastike čiji je glavni sastojak šećerna trska i stoga nosi sada već prepoznatljiv pečat I'm green plastic. Naif maramice prikladne su za čišćenje vrlo suhe i osjetljive kože, kao i kože sklone alergijama. Možete ih koristiti svugdje, za njegu malih stražnjica, na putu, skrivenih kutova i bora koje je teško očistiti, a vjerujem da ćete tijekom hranjenja sigurno brinuti o čistoći vašeg mališana ili bebe. Maramice čiste kožu, a ujedno ju umiruju i hidratiziraju. Njega dječje kože s biorazgradljivim hidratantnim maramicama Naif pomaže i sprječava isušivanje kože, osobito u području pelena gdje se češće koriste zbog presvlačenja. Naif maramice možete odložiti u kantu za miješani otpad, ali ih nemojte bacati u WC. Kao i svi Naif proizvodi, maramice su 100% veganske, bez plastike i dermatološki ispitane. Imate li nekih dodatnih pitanja? Pozivam vas da nas nazovete ili kontaktirate putem e-pošte ili poruke i rado ćemo vam pomoći s odgovorima. Hvala vam što ste bili s nama i pozivam vas da pogledate i naš drugi zanimljiv, koristan i zabavan sadržaj. Želim vam da sa svojim mališanom uživate u najljepšim trenucima i vidimo se.